Dobrodošli na moja umovanja. Mi znamo, ali... Pred hrvatskim nacionalnim bićem stoji zadaća da shvati da po prvi puta u pisanoj svoje povijesti ima svoju hrvatsku državu, da po prvi puta u pisanoj svoje povijesti ima svoju hrvatsku državu. I divimo se Hrvatima na maštovitosti u izmišljanju istorije. Evo ga kako tvrde da je njihov kralj Karlo IV. Ako je on četvrti, znači bila su još trojica istoimenih prije njega, a njih ne spominju kao da nijesu postojala. Ali su zato jedina tri hrvatska kralja koja su lako dokazljiva. Izmislav, Nepostojmir i Lažutin 48. Meni je njihov najveći kralj ovaj Lajoš Taloci, zbog ove izjave. Hrvati su imali jednog jedinog kralja, ali nije bio hrvatski kralj, nego kralj Hrvatima. A on se zvao Aleksandar Karađorđević. Da po prvi puta u pisanoj svoje povijesti ima svoju hrvatsku državu, da po prvi puta u pisanoj svoje povijesti ima svoju hrvatsku državu.